zdravo djevo, svih milosti puna, vječnog sunca ogrnute sjaj. Oko čela zvijezdana ti kruna, ispod nogu stenje pakla zmaj. Rajska djevo, kraljice Hrvata, naša majko, naša zoro zlata, odani ti srca primi da, primi čiste ljubavi nam čar. Sva si čista, zmijin dah ne okuži ti grud. Zvijezda sreće i nama da blista, noći grijeha mrak rasprši hud. Hvala Isus i Marija, lijep pozdrav svima gledalcima. Danas sam u Mariji Bistrici, u najvećem hrvatskom svetišću Majke Božje u Hrvatskem. Želim vam lijep prijem i sve dobro. Zavjetni kip Majke Božje Bistričke datira se na kraju 15. stoljeća, a pripada nizu crnih Madona, premda je pri restauraciji otkriveno da pod njezinim tamnim boja nije izvorna. Kasnogotični drveni kip Bističke Bogorodice rat je pučkog majstora. Iz zarjačnog moć kipa nije toliko u umjetničkom oblikovanju, koliko u samom vjerskom i nacionalnom značenju. Kip je najprije bio smješten u prasvetišću na Vinskom vrhu, a onda 1540. godine nakon zakopan u župnoj crkvi Mariji Bistrici i otkriven 1588. godine. Ponovno zaboravljen i zazidan, porađen je drugog puta 1685. godine. Selitba kipa, njegovo skrivanje, dva najčaša budila sa vjerom u jednu crkvenu moć. Bistrička Gospa bila je utešilica kršćana za vrijeme turskog opasnosti, pomoćnica u Prvom i Drugom svjetskom ratu i Domovinskom ratu. Zdravlje, bolesti, utočišće grešnika, utjeho žalostnih, pomoćnice kršćana, Majko Božja Bistrička, moli za Boga za nas. Danas smo na posjeti u Mariji Bistrici na Hrvaškem. Lijepo pozdravljam ovog župnika. Lijepo pozdrav, hvala Isus i Marija. Uvijek je hvala. Dobrodošli u emisiji Putevi po Hrvatsku. Putevi, ali Slovenačko pot puti. Molim će se našim gledalcima ukratko predstavite i najprije se vam zahvaljujem za gostoljubnost i gostoprimstvo. Pa evo, posebno mi je drago da imam priliku progovoriti slušateljima iz Slovenije koji vrlo često dolaze u Mariju Bistricu. Naime, Hrvatska i Slovenija povezane su kroz mnoge povijesne okolnosti, ali povezane su i kroz seobu naroda. Dobro znam i iz obiteljske povijesti kako su tamo negdje između dva svjetska rata, Prvog i Drugog rata, mnogi Slovenci dolazili raditi u Zagreb. Jednako tako znam kako su mnogi Hrvati pošli i pronašli dom u Sloveniji, tamo našli zaposlenje, tamo podigli obitelj, tamo se školovali. Pa evo, između ostalog mogu spomenuti da je i moja baka, pokojna Antonija s prezimenom Potočnik, iz Slovenije došla u Hrvatsku, živjela cijeli život u Zagrebu i ja sam joj jedan od unuka. Pa mi evo i iz tih razloga drago progovoriti za slovensku televiziju. Rođen sam u Zagrebu 16.3.1967. godine, sada već prošlo tisućljeća i stoljeća. Tamo sam završio osnovnu i srednju školu, odlučio se za svećenički poziv, završio teološki fakultet i bogosloviju,
službovao u više župa, kao kapelan u Bjelovaru, Zagrebu i Svetoj Nedelji, potom kao župnik u Rakitju i Krestincu i nakon toga sam došao prije 4 godine u Mariju Bistricu kako bih obnašao službu rektora Hrvatskog nacionalnog svetišta Majke Božje Bistričke i kako bih bio župnik u istoimenoj župi sa sjedištem u Mariji Bistrici. To je ukratko, a vi možete postavljati podpitanja pa možemo ići i šire. Najviše ćemo se posjetiti Majke Božje. Kako se auto može doći k vama u ovo lijepo svetište Majke Bistričke? Pa iz Slovenije, znači ako krećemo od Brezja ili ako krećemo iz Portoroža. Otkud bismo krenuli? Može jedno i drugi, može i sa Maribora. Ako krećemo iz Maribora, idemo autoputom prema Hrvatskoj, dolazimo do graničnog prelaza koji se zove Macelj. Nakon Maclja idemo autoputom do Krapine, iza Krapine do Zaboka. U Zaboku postoji izlaz autoputa na kojemu je označeno pravac Marija Bistrica. Nakon tog izlaska s autoputa vozimo se kroz Bedekovčinu, Poznanovec, Poznanovečki luk, Zlatar Bistricu i nakon 8 km dolazimo u Mariju Bistricu. Ako bismo krenuli s mora, s Kopra ili Portoroža, idemo do Ljubljane, od Ljubljane do pravca Zagreba. Kada dolazimo blizu Zagreba, vidjet ćemo smjerokaz Maribor-Krapina. Idemo tim dijelom autoputa prema Mariboru i Krapini i opet u Zaboku izlazimo s autoceste i preko Bedekovčine, Zlatar Bistrice, dolazimo u Mariju Bistricu. Treći put je i sa Varaždinske pute. Sa Varaždinske strane, znači, išli bismo do Novoga Marofa, pa zatim preko Konjišćine i Vinskoga vrha do Marije Bistrice. No, kada se već dođe u Bedekovčinu ili u Oroslavlje ili u Varaždin ili u Novi Marof, tamo već postoje putokasi koji će vas sigurno dovesti u Mariju Bistricu. A ako i zalutate, ne morate se ljutiti, možete upoznati neki drugi lijepi krajolik koji niste imali u planu. Moram kazati da su ovdje ljudi vrlo ljubazni, prijazni, tako da neće biti problema. Molim će našim gledalcima predstavite župu i dokako tole veliko hodošćašće Marije Bistrice, vjerojatno je to najveće hodošćašće u Hrvatskoj. Brez je u Sloveniji, Marija Cel u Austriji, Čenstohova u Poljskoj, Marija Bistrica u Hrvatskoj su naša nacionalna svetišta koja okupljaju nas koji živimo u određenoj zemlji, ali koja su otvorena i za ljude iz cijeloga svijeta, a koja na poseban način okupljaju naše iseljenike, kojih i vi Slovenci i mi Hrvati imamo podosta. Možda povijest ovog velikog hodočašća? Marija Bistrica ima dugu, slojevitu i složenu povijest. Povijest Marije Bistrice i Brezija se dotiče u nekim detaljima. Naime, Majka Božja z Brezija doživjela je stvarnost da je morala krenuti u izbjeglištvo, morala je, znači, napustiti svoje stoljetno obitavalište i zbog sigurnosti biti spremljena i pohranjena negdje drugdje. Majka Božja Bistrička je u strahu pred Turcima prenesena iz crkve na Vinskom vrhu do Marije Bistrice. U Mariji Bistrici je bila zazidana da bi 1684. godine bila ponovno otkrivena, ponovno postala cilj mnogih hodočašća. Sada bi bilo možda dobro kazati kako je ovo hodočašće opšte počelo da postaje, kako je, ko je dao riječ da ga sagradi ili... Martin Borković je jedan od najzaslužnijih biskupa za Mariju Bistricu. Stari biskup, visoke životne dobi. Sjećao se da kao dječak je dolazio u Mariju Bistricu i molio se pred jedincernim kipom. On je naložio tadašnjem bistričkom župniku da sve pretraži. Ništa se nije uspjelo naći i jednu večer se pojavilo jedno čudesno svjetlo na dnu crkve, kip je otkriven i od onda su započela hodočašće u Mariju Bistricu, koja su mnoga praćena brojnim, milosnim i čudesnim uslišanjima. No milost čudesnih uslišanja je toliko osobne prirode da je nešto malo od toga, ma možda ni 0,0% zabilježeno,
a sve ostalo je pohranjeno u duše ljudi, a to što je pohranjeno u duše ljudi vidi se točno na našim zahvalnim pločicama, u kojima vjernici izražavaju svoju zahvalnost, svoju ljubav, svoj spomen i svoju molitvu. Imate lijep križni put, tamo sam sreo vjernice, porodice, djeca, svi sad rano mole i na drugom kraju imate i samostan Karmeličank. Da. Naime, Bistrička Kalvarija je nešto što nas koji za sada nismo u Europi, za razliku od vas, čini dijelom Europe. Naime, Alojzije Stepinac, zagrebački nadbiskup i koadjutor, po uzoru na Kalvariju na Jasnoj gori u Poljskoj u Częstochowie osmislio je Bistričku Kalvariju. Bistrička Kalvarija je jedan spoj autohtonog zagorskog brežuljka sa posađenim biljkama, vočkama, grmljem i cvijećem, kako se to sadilo u jednom uobičajenom seoskom gospodarstvu. Nakon toga to su umjetnički izričaji u kamenu i brončane skulpture, tako da je Bistrička Kalvarija, mogli bismo reći, jedan od najljepših muzeja u bronci i kamenom na otvorenom. Imali ste, kako se sjećate ove posjete pape Ivana Pavla II. Kod vas imate i sada neke uspomene? Uspomene na Ivana Pavla II. Žive su u Mariji Bistrici, ali žive su i diljem domovine Hrvatske. One su stvarno žive. I žive su u tome što je papa pokazao nama koliko nas voli, ali još više pokazao nam je koliko nas razumije, a povrh toga pomogao nam je onda kada nam je bilo najteže. To su stvarnosti koje čovjek u Hrvatskoj živo osjeća i uspomene na Ivana Pavla II. Su snažne. No, papa je bio među nama. Papa nam je postavio svoje poticaje i poruke. Postoji jedno pitanje. Koliko smo mi razumjeli papu i koliko mi papu slušamo. Sjećam se dobro pohoda Ivana Pavla II. 1998. Mariji Bistrici. Sjećam se jednog posebno dragog trenutka. Nakon same svete mise, koja je bila snažna i dojmljiva, vjernici su pohrlili na oltar na kojemu je bio Ivan Pavao II. Oltar je bio ukrašen crvenim ružama. Vjernici su svaki uzeli po tu jednu ružu, raznijeli do posljednjeg listića i to crvenilo i zelenilo s oltara na kojemu je bio Ivan Pavao II. Iz Stepinca proglasio blaženim, unijeli su u svoj svakodnevni životni hod kao jednu relikviju. Volio bih upravo uvijek iznova se podsjetiti na taj trenutak. Jedan je trenutak bio da je ujutro Bistrica bila u gustoj magli. Pred početak te mise magla se digla i mogli smo vidjeti crkvu, živu zajednicu, živih ljudi koji su u broju oko 500.000 ispunili te bistričke prostore. To mi je jedna slika na koju bih često volio pozivati, a poziv je jasan u sljedećemu. Čini se da su vjernici danas i u Hrvatskoj i u Sloveniji u magli, da ne znaju jasno, prepoznatljivo navijestiti radost Isusa Krista. Pa bih uvijek volio da nas Ivan Pavao II. Inspirira i vas u Sloveniji i nas u Hrvatskoj, da budemo oni koji ćemo izaći iz magla i koji se nećemo dati zamagliti nekima koji bi nas voljeli potamniti. A druga stvar, ova stvarnost, da su ljudi došli na oltar, da su uzeli ruže, da su te ruže koje su simbol više od ruže, jer ruža govori i onda kada riječi nema, jer je ona jedan simbol i ljubavi i kraljica cvijeća i kraljica topline, volio bih upravo da ta gesta susreta u svetištu bude upravo ta gesta. Idem uzeti ružu Isusa Krista i tim Kristovim stilom života pristupati drugima. Možete koju reći kazati od nadbiskupa Stepinca? Nadbiskup, a potom kardinal Alojzije Stepinac, jest najsvjetliji lik povijesti crkve u Hrvata. U najsloženijim prilikama, koje nam nije moguće razumjeti, prilikama pred u Drugom svjetskom ratu,
i nakon Drugog svjetskog rata bio je čovjek vrlo jasne pravde, vrlo jasne istine i načela obazrivosti prema svakome, ali s druge strane vrlo jasnih načela. Čovjek koji je pokrenuo Zagrebačku nadbiskupiju na svoj način, kroz Caritas, kroz zaštitu progonjenih, kroz jasno suprotstavljanje protiv fašizma, komunizma i nacizma, kroz osnutak brojnih župa, kroz pokretanje zajednica, kroz sanjanje da Marija Bistrica postane hrvatskim Lurdom. Sve su to stvarnosti Stepinčevog puta. Stepinac je doživio jedno komunističko šikaniranje na ovim prostorima, jedan nepravedni proces koji je vođen protiv njega, a nepravedan već u tome što se na sudu nije smjela pojaviti obrana, a tužiteljstvo je smjelo izmišljati i kreirati. Potom je bio smješten u Lepoglavskom zatvoru, a potom u kućnom pritvoru u Krašiću. Sveti Otac ga je za vrijeme njegovog boravka u tamnici imenovao kardinalom i time pokazao da crkva stoji uz taj svijetli lik. Možda koja reći, ko je bio Sveti Vlah, zaštitnik Dubrovnika? Sveti Vlah je bio zaštitnik Dubrovnika, biskup iz toga vremena, ali Dubrovnik je poseban grad koji na poseban način štuje Svetoga Vlaha i koji je grad u kojemu se uči povijest, stvarnost i budućnost slobode. Dubrovnik nam govori o tome da se sloboda ne prodaje za sva blaga svijeta. I s druge strane, u Dubrovniku se čuva jedan krasan natpis nad Kneževim dvorom koji govori, a Knežev dvor je sjedište političke, gospodarske uprave Dubrovnika onoga vremena i one koji su nositelji bili vlasti poziva rečenicom na ulazu u taj Knežev dvor: onaj koji ovdje ulazi neka se oslobodi vlastitih probitaka, nego neka služi za opće dobro. Pa upravo ovo poimanje, ispravno poimanje slobode, onda s druge strane služenje općemu dobru, poziv je svakome od nas. Ne vlastitim sebičnim interesima, nego općem dobru. Imate i sestre milosrdnice i sestre karmeličanke, je tako? Pa u Mariji Bistrici, znači, djeluju sestre milosrdnice ovdje u župi Svetištu, a sestre karmeličanke u ovom obližnjem prostoru imaju svoj karmel u kojemu dnevno mole. Imate i radio Marije u Bistrici. U Mariji Bistrici postoji i radio župe i Svetišta i općine, koji je u službi župljana, stanovnika općine, hodočasnika, prijatelja, dobronamjernika, ljubitelja glazbe itd. Koliko ima programa i kako daleko se čuje? Program se čuje od Krapine do Novog Marofa. To je nešto dobro. Kako gledate na mlade u župi i na porodice? Sigurno je da je nove okolnosti stvaraju novi tempo, a novi tempo stvara i novu nervozu. Čini se da smo mi svi danas jako osjetljivi, a s druge strane se čini da imamo jako malo strpljenja. Pa mislim da je potrebno i nama u crkvi, svećenicima, i svakom vjerniku, i svakom čovjeku upravo gajiti jedan osjećaj, imati vremena, imati strpljenja. I lomi se sve u današnjem smislu upravo u tome: imam li vremena? I drugo pitanje, za što ja imam vremena? Imate i lijep vanjski oltar. Koliko može da se vjernika sakupe vani? U crkvi na otvorenom, koja je smještena između Kalvarije i Bistričke bazilike, može se okupiti više od 500.000 ljudi. To je dosta. Imate i kada imate svete mise? Svete mise su svakodnevno u Mariji Bistrici u 10.30 i 18 sati. I na kraju, kažite koju duhovnu reč, možda nešto za naše gledalce koji nas prate u Sloveniji ili preko svetovnog spleta vani. Drago mi je da imam ovakvu mogućnost pozdraviti vas u vašim domovima u Sloveniji i diljem svijeta. I ja osobno rado često puta odlazim u Sloveniju i kod prijatelja i kod rođaka, a i s druge strane i možda ponekad malo i zbog odmora i zbog turizma.
postoji duboka povezanost između Slovenaca i Hrvata koju nikada ne smijemo zaboraviti. Marija Bistrica je svjedok prvoga hodočašća hrvatskih i slovenskih vjernika koje se odvijalo pod geslom Dobro mi došel prijatelj i Bog daj srećo sosed. Nakon toga smo bili u Breziju, a prije godinu dana smo bili na Trsatu. Pa evo neka i ti mostovi koje mi gradimo, koje netko možda nekada želi porušiti i pokazati da ih nema, jest jedan izazov da mi vjernici u Hrvatskoj i Sloveniji znamo kome smo povjerovali i da znamo da smo braća i sestre u Kristu. Zahvalio bih se vam na razgovoru, da ste spogovorili za gledalce odaje pod poti. Hvala lijepa. Vama, moji prijatelji, pred televizijskim ekrani pa šaljem Marijin pozdrav iz Marije Bistrice na Hrvaškem. Zbogu, hvala Isus i Marija. Uvijek je hvala. Rajska djevo, kraljice Hrvata, naša Marija.